privremeno se zabranjuje zdravstveni odgoj u osnovnim i srednjim školama. Tako je odlučio Ustavni sud. Razlog nepoštovanje procedura prilikom njegova donošenja. S prvim informacijama javila se Sunčica Findak. Prema riječima suca izvjestitelja Mate Arlovića, država je nove nastavne sadržaje trebala uskladiti sa slobodom roditelja na odgoj djece. Stoga su svi, pa i oni za predlagatelje, sadržaj nesporni, zahvaćen istim proceduralnim vidom neustavnosti i nezakonitosti. Zbog toga predlažemo Ustavnom sudu Republike Hrvatske da donese odluku koja bi mogla glasiti. Pokreće se postupak za ocjenu suglasnosti s Ustavom i zakonom, te se ukida odluka o uvođenju, praćenju i vrednovanju provedbe kurikuluma zdravstvenog odgoja u osnovnim i srednjim školama. I zato Ustavni sud je odredio da će do donošenja kurikuluma zdravstvenog odgoja u postupku usklađenom s ustavnim zahtjevima sadržaja zdravstvenog odgoja provoditi se sukladno programu koji se provodio do početka školske godine 2012-2013. Ustavni sud određuje da će se do donošenja kurikuluma zdravstvenog odgoja u postupku usklađivanje s ustavnim zahtjevima u nastavi u osnovnim i srednjim školama u Republici Hrvatskoj predavati sadržajni zdravstvenog odgoja sukladno programu koji se provodio do početka školske godine 2012-2013. Očekuje se reakcija ministra Željka Jovanovića kada, kako kaže, prouči odluku Ustavnog suda. I dok ministar obrazovanja Željko Jovanović čeka pisanu odluku Ustavnog suda, iz Sabora su već stigli prvi komentari. Mogu samo pozdraviti odluku Ustavnog suda i nadam se da ćemo svi skupa istrajati na negaciji, rekao bih, jednog tako sasvim krivog pristupa i jednog silovanja i roditelja i djece, uvjetno rečeno, koristim grubi izraz, ne može niko odlučivati odgoju naše djece, a najmanje jedna stranka koja tu nema što reći previše.